Ovo je prva obiteljska kuća iz pravca rijeke Vučice. Tu se nalazimo sa Franjom Molarom, hrvatskim braniteljom i akademskim slikarom koji je evo tu 27., 28. i 29. bio suočen sa onom užasnom prirodnom nepogodom, poplavom, koja je ušla u njegov obiteljski dom, atelje, znači šteta je ogromna. Ništa nije sporno, priroda radi svoje, ali onaj što je problem je nepružanju adekvatne pomoći koju je trebao dobiti tih dana. Dakle, radi se, evo Franjo će nam to najbolje opisati, šta se to dogodilo tog 27. i 28. da ne kažem dalje i do danas. Da, i dalje se događa, ali 27., 28. i 29. bili smo potpuno potopljeni. Ova kuća je 5 metara od rijeke Vučice i prva je na udaru rijeke Vučice, dakle ime joj govori kakvog je karaktera, dakle jako je čudljiva. Pokušalo se ukrotiti tu rijeku i prije više godina sa retardacijskom branom nekoliko kilometara uzvodno, međutim tu je odigrao ulogu i ljudski faktor. Nije odmuljivana ta retardacijska brana u svom uzvodnom dijelu, vjerojatno godinama, i nataložila se do samog vrha brane, tako da ona nije ništa zaustavljala tu vodu, samo je preljevalo preko. I sve je došlo ovamo, kao što vidite i kao što čujete, tijek vode još je uvijek jaka. To je 5 metara od Vučice i mi nismo 2 dana mogli izaći iz kuće jer bi nas odnijela voda, toliko je bila jaka, snimljeno je sve. Međutim, pomoć su najprije dobile kuće koje su 150 metara od nas, to su naši prvi susjedi i nama je drago da je njima pomognuto i da su spašeni, da nisu doživjeli ovo što smo doživjeli mi. Ali spašavajući njih jako lošom koordinacijom, mi smo ostali bez mogućnosti pomoći, jer zaštićujući zećim nasipima susjedne kuće presječena je naša cesta, tako da nam nije mogla doći niti mehanizacija. Nama je bilo potrebno samo 4 metra ovdje da se otkinuti dio kanala sanira, da nam voda ne uđe baš u kuću direktno. Evo, na istom nivou mi je i dnevni boravak i u atelje. Nekako smo bili te sreće da u dnevni boravak nije ušla zemlja, ali u atelje je. Kompletni atelje mi je poplavljen zajedno sa slikama. Ova donja zgrada ovdje poplavljena je u prizemlju u 5 prostorija. Dakle, tek negdje u nedjelju, ponedjeljak moglo se pristupiti odmuljivanju prostorija. Imali smo sreću da su nam došli pomoći bajkeri iz Belišća, svaka im čast, dečki, pozdravljam vas. Pomogli su nam prijatelji iz Feričanaca i Valenovca, pomogli su nam sinovi koji su došli iz Mađarske. Eto, sada kada je voda otišla, krenulo se u saniranje. Opet su prvi na popisu susjedi 150 metara od nas i hvala Bogu neka su. I neka im se napravilo lijepo, komunalno poduzeće je to fantastično dobro odradilo. Lijepo su im sanirali otplavljene dijelove potkućnica. Jučer konačno nekako je malo i do nas došao jedan stroj pa je nešto malo napravio. 2 tjedna znači od te poplave, da. Znači bila je tišina i onda su došli jučer, jel? Mi smo zadnji bili u zaštiti, mi ćemo biti zadnji u saniranju. Evo, Eva i ja, moja žena i ja smo navikli da smo mi ovdje na kraju grada i da smo na kraju bilo čije brige. A vi ste ipak osoba sa svojim iskustvom i svojim zanimanjem kao akademski slikar puno i pridonijeli ovoj zajednici. Ne ističem to, ali dobro, kao akademski slikar došao sam ovdje nakon rata proživjeti ostatak života, ali da budem i dalje slikar do kraja. Dakle, tu sam si izgradio jedan mali atelje koji je sada poplavljen. A u Orahovici, Orahovici sam
izdizajnirao spomenik palim braniteljima, pa palom branitelju Mlakaru gore prema Drenovcu, pa u okolnim mjestima u Čačincima sam isto ja napravio braniteljima spomenik, pa u Crncu isto tako. Organizirao sam likovne kolonije svojevremeno tu u Orahovici, napravio sam nekoliko izložaba mojih kolega, a i sam 2-3 puta ovdje izlagao. Dakle, nije da nisam baš bio aktivan u svojoj profesiji. Dakle, vi ste toliko toga dali za ovu zajednicu, a ipak su vam dolazili pomoć iz nekih drugih krajeva. A ono što ste očekivali, odnosno što i danas smatrate nekim normalnim činom, naravno i treba svi smatrati normalnim činom, da grad napravi tu sanaciju u što kraćem roku, ali evo 2 tjedna, evo tu smo, evo 2 tjedna smo čekali, hoće li se nešto dogoditi? Evo, nakon 2 tjedna došao je jučer stroj od komunalnog poduzeća, svaka čast bageristi, strojaru, koliko je mogao potrudio se i koliko mu je možda i dozvoljeno, šta ja znam, jer neke stvari su mi ovdje jako čudne, jednostavno otvoreno spominjem riječ sabotaža, kao da smo tu sabotirani. Dakle, znam da neće sanacija ići brzo. Dobro, susjedima gore je već napravljena odmah sanacija. Kod nas će to ići malo sporije, ja to znam. Znači svima je napravljeno, jedino se vas čeka, vi ste tu zadnja kuća, 150 metara od svih, evo, neposredno čuje se šum rijeke, kako još uvijek se glasa, jel, kao da navire. Meni je drago radi tog šuma, volim ja Vučicu, volim ju. Evo, ovo nije samo prirodna nepogoda, to je bio malo i ljudski faktor uključen. Da. Barem na ovom placu. Je, sigurno. Ovdje je bilo ključno je upravo ovo mjesto. Da. Gdje kad su došli, znači 28. 28. Navečer je tek došao jedan traktor i dovezao vreće. Tek tada. 29. Tek 29. navečer je došao, kad smo potpuno potopljeni bili, moja žena i ja i ovo imanje. Tek onda ova ključna točka gdje smo najviše nastradali, tek onda je to zatvoreno, kad se već počela voda povlačiti. I to je to. I dalje su zatvorili komunikaciju na glavnoj cesti, tako da više niko nije mogao komunicirati tu do vas. Pa nismo mogli iz kuće izaći, žena i ja 2 dana. Došli su tu vatrogasci, njima skidam kapu do poda. Članovi dobrovoljnog vatrogasnog društva iz Orahovice, možda iz nekih drugih mjesta, tu su dežurali sa nama, skoro su plakali od muke što im niko ne naređuje i ne određuje da dovezu ovamo vreće s pijeskom. Zvali su, kumili su, ali nisu dobili nikakvo naređenje da ovamo dolaze intervenirati, nego su gore intervenirali kod ovih kuća 150 metara dalje. Tako su intervenirali, stavljajući vreće pijeska oko susjednih kuća, usmjerili su svu bujičnu vodu ovamo, tako da smo iz 2 pravca dobili, iz ovog probijenog kanala i od ozgora. Evo gdje mi stojimo, tu je bilo vode do koljena. Da. Evo, stojimo upravo u jednom malom jezeru. Pa stojimo na dnu jezera, na dnu isušenog jezera. Do neke iduće prilike, kada ćemo opet možda biti zadnja briga nekome koji bi trebao brinuti za sve građane Orahovice, ne samo za neke. To je ujedno i poruka. Je, poruka, da. Da, evo, niko od grada nije bio tu. Niko. 2 tjedna. Ovdje nas nije niko obišao. Jučer su bili iz komunalnog poduzeća 2 bagerista i 1 poslovođa. I to je sve. Niko. Od grada ovdje nije bio nitko.